Ja sam ovaj Grgo Fistonić. Umjetnošću sam se počeo baviti od 50 godina života, znači autodidakt. Postao sam član Hrvatskih likovnih umjetnika i status samostalnog umjetnika. Kroz to vrijeme uvijek sam nastojao raditi, imao sam sreću da nisam bio ovisan o, da sam riješio neka životna pitanja prije i onda sam mogao raditi tačno ono što sam htio, jel tako? Nisam bio trkao za zaradu ni tim, što je inače malo jedan hendikep kod umjetnika, jel? I u ovoj splitskoj sceni ne znam baš mnogo, jer živim na Čiovom, tako da dolazim po potrebi u Split. Ali što se tiče naše udruge, mogu reći da su sada, vidim da su pušu neki novi vjetrovi, da se malo drugčije radi nego što se radilo prije. Ono kako je bilo prije, to je u stvari bio servis akademije. Na izložbe su se zvali društvo poznato Krug 1. Mi obični nismo imali pristup tome. Međutim, sada kako vidim, krenulo je malo drugčije i to me veseli. Pa promijeni stvari u društvu, to je veoma teško. Ja sam bio taj kritičar, dežurni kritičar uvijek i u svim svojim izložbama i radovima sam to nastojao biti, baš zbog toga što ne ovisim nikomu, nikome nije mogao ali to je teško živjeti od umjetnosti. Umjetnik bi trebao živjeti od svoje umjetnosti, međutim, to je veoma teško. Oni rijetki koji uspijevaju, vjerojatno nisu zadovoljni sami sobom, zato što moraju raditi neke stvari koje im ne idu, koji im... Na primjer, recimo, najviše se sad isplati raditi spomenika od Tuđmana, jel tako? Neko ko se sa njim ne slaže, ko ne dijeli njegovu ideologiju, jel tako, sigurno da ne može napraviti dobar spomenik Tuđmanu, ili je Tuđman loš, ili je umjetnik nezadovoljan, jel li? Baš je to tema, u stvari, moga rada na ovom salonu, splitskom salonu, kad umjetnik dolazi u sukob sa samim sobom, jel tako? I mora se pomiriti s time, jel tako, inače